sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je nakon održanog sastanka u Raškoj sa Srbima sa Kosova i Metohije zaputio helikopterom na nepoznatu lokaciju. Tokom leta objavio fotografiju uz poruku da Srbi sa Kosova neće biti ostavljeni na cedilu i da predaja nije opcija. Čini mi se da se svaki čovjek danima, nedeljama, mjesecima, ponekad i godinama muči dok ne prelomi, dok ne donese odluku, a teške odluke odgovorni i ozbiljni ljudi ne donose lako. Ipak, kada odluku donesete, osjetite nesvakidašnji mir i spokoj, jer znate da ste doneli ne najbolju, već jedinu moguću. Naša odluka je jasna i čvrsta kao stena. Čuvat ćemo i odbranit ćemo naš narod na Kosovu i Metohiji. Nema povlačenja. Predaja nije opcija. Živela Srbija, napisao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.